Blažena Ozana Kotorska Katarina Kosić, zaštitnica je Kotora i Kotorske biskupije, poznata po svom životu u strogoj pokori i molitvi. Provela je više od 50 godina u strogoj izolaciji, u maloj ćeliji uz crkvu, posvećena isključivo molitvi za grad i narod. Tijekom opsada Kotora, njezina se molitva smatrala ključnom za očuvanje slobode grada i pomirenje zavađenih građana. Rođena u pravoslavnoj obitelji, a prešavši na katoličku vjeru, danas se smatra mostom zajedništva između kršćanskog istoka i zapada. Njezino neraspadnuto tijelo i danas se čuva u crkvi Svete Marije od Rijeke u Kotoru, gdje joj brojni hodočasnici dolaze tražiti pomoć i utjehu. Molitva blaženoj Ozani Kotorskoj. Gospodine, Bože naš, koji si blaženu Ozanu, djevicu, uresio darom čudesne ljubavi i pokore, te u pozivu zazidane djevice učinio dionicom Kristove muke. Daj nam, molimo te, da po njezinu zagovoru i mi budemo prožeti duhom istinske pokore, kako bismo u svim životnim kušnjama ostali vjerni tvojoj ljubavi. Molimo te da nam po njezinu zagovoru udjeliš milost, ovdje izrecite svoju osobnu potrebu, kako bismo tebi u zajedništvu s njom mogli vječno zahvalivati u nebu. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen.